O položaju Srba u Hrvatskoj, izborima za savete nacionalnih manjina, o šansama da se jedan Srbin izbori za mesto poslanika u Evropskom parlamentu, a sve to u periodu kada se obeležava masovno stradanje Srba u Hrvatskoj tokom Drugog svjetskog rata. Za dan uživo govori predsjednik Samostalne demokratske srpske stranke Milorad Pupovac, koji se nalazi u studiju N1 u Zagrebu. Gospodine Pupovac, da čujemo za početak razgovora kako su protekli izbori za savete nacionalnih manjina. Protekli su sa nešto većom izlaznošću nego prije 4 godine, za otprilike 1,5%. Protekli su tako da naši birači nisu imali osobitih mogućnosti da budu informirani ni o izborima, ni o mjestima gdje su birački odbori, a niti su manjinski predstavnici imali priliku da u nekom pravom broju sudjeluju u samim biračkim odborima. Ali unatoč tome, Srpsko narodno vijeće je uz konkurenciju u 5-6 regija uspjelo u 98% osvojiti mandate i zapravo postići rekordan rezultat praktički od osnivanja Srpskog narodnog vijeća 1997. godine, kako u broju mandata, tako istovremeno i u broju općina, gradova i županija u kojima će Srbija imati svoju samoupravu. Na koje ste još probleme nailazili kada ste govorili o predizbornoj kampanji? O predizbornoj kampanji u ozbiljnom smislu nije ni bilo. Bilo je unutar etničke komunikacije, bilo je rada naših aktivista, bilo je rada naših biračkih odbora, ali nije bilo ozbiljne kampanje jer su mediji bili potpuno nezainteresirani za to, kako državni, tako drugi. I vladala je svojevrsna informativna blokada kad su posrijedi manjinski izbori, što je, moram reći, protivno zakonu i protivno ustavu. A za same birače su ponekad neprevladive prepreke bile to što, recimo, u Rijeci, to je grad od 100 i nešto hiljada stanovnika u kojima ima značajan broj hiljada Srba, je bilo svega 2 biračka mjesta i to na jednom lokalitetu, u jednoj školi, u dvije odvojene prostorije. A ljudi najčešće nisu ni znali gdje su ti birački odbori, ukoliko ih mi nismo obavještavali. Država koja organizira te izbore nije učinila ništa da obavijesti birače da se taj dan na tom i tom mjestu održavaju izbori. A k tome se događalo to da, recimo, kao što je jedno malo mjesto u Zadarskom zaleđu koje se zove Vrsi, gdje ima jedna sredina gdje živi srpska zajednica Poljica, i umjesto da biračko mjesto bude u Poljicima, biračko mjesto je izmješteno u središte općinsko, a to su same Vrsi, i naravno da ljudima nije bilo niti komotno da dođu tamo, a i udaljenost je potpuno obeshrabrila da odlaze na biračko mjesto bez organiziranog prijevoza. Tako da to su bile značajne prepreke unutar kojih je zapravo zadivljujuće da su ljudi izašli u tolikom broju i da su se ipak izborili za legitimnost manjinskih vijeća, odnosno manjinske samouprave Srba u Hrvatskoj. S obzirom na rezultate izbora koje ste ocenili negde kao dobre i zadovoljni ste njima, šta će to značiti za Srbe u Hrvatskoj? Moram reći neskromno, ne samo da su dobri, oni su zapravo izvrsni. To će značiti da imamo novu potvrđenu institucionalnu snagu i da je ta institucionalna snaga Srpskog narodnog vijeća kao ključne krovne organizacije Srba u Hrvatskoj, ključnog oblika manjinske samouprave, da će biti osnažena i pojačana i da će biti veći broj vijećnika, da će biti veći broj općina, gradova i županija gdje ćemo imati svoje prisustvo, svoju aktivnost i svoj rad, a na nama je da ih međusobno bolje horizontalno povežemo i na nama je da pojačamo vertikalnu organizaciju i osposobimo da svi imaju neophodne uslove za rad, a to znači da imaju adresu na kojoj će raditi, da imaju prostorije gdje će raditi, da ih općinske vlasti uvažavaju, da ih gradske vlasti uvažavaju i da im se osiguravaju potrebna sredstva, što, nažalost, još uvijek nije slučaj nakon tolikih izbornih ciklusa.
Bliže se izbori za Evropski parlament i vaša kampanja je privukla pažnju i u Hrvatskoj i u Srbiji, što zbog slogana, što zbog mogućnosti da zaista jedan kandidat stigne do Brisela. Koje su šanse da se to dogodi i koliko glasova je potrebno? Šanse postoje. Dakle, naše je da mobiliziramo sve što je moguće više birača u Hrvatskoj i naše je da mobiliziramo što je moguće više birača hrvatskih državljana koji bilo zbog izbjegličkog statusa ili nekog drugog statusa ne žive trenutno u Republici Hrvatskoj. Ako to napravimo, mi onda sigurno prolazimo prag od 5%. Samo je neophodno da dosegnemo taj broj za koji me vi pitate, a za koji mi procjenjujemo da će biti negdje oko 60.000 glasova. A to nije nedostižno s obzirom na raspoloženje i to nije nedostižno s obzirom na važnost toga cilja. Dakle, ako je to toliko važno da jedan Srbin iz Hrvatske ili jedan Srbin sa prostora bivše Jugoslavije po prvi puta ulazi u Europski parlament, da bude glas koji će svjedočiti i o položaju Srba u Hrvatskoj i ukupnim odnosima na prostoru bivše Jugoslavije, koji će zagovarati proširenje, koji će zagovarati da se poštuju preuzete obaveze sa pristupnim pregovorima, ne samo zemlje članice kao što je Hrvatska, nego i svih drugih koji su to supotpisali i kojima to treba biti zajednička briga i koji će naravno vratiti svoj interes i svoj fokus na područje zemalja bivše Jugoslavije, a ne ih prepustiti samo tome da iz njih ljudi iseljavaju, a ne ih prepustiti samo tome da iz njih izvlače profit, nego da tim zemljama posveti pažnju onakvu kakvu su ljudi očekivali kada se krenulo u proces evropskih integracija, ne samo početkom 90-ih, nego i početkom 2000-ih. I u toj kampanji ste se suočavali i suočavate se sa problemima, cepani su plakati u Šibeniku. Kako reagujete na sve to ili više prosto i ne reagujete? Pa reagiramo. Reagiramo tako što iznalazimo rješenja koja će odgovoriti takvim grubim, mrzilačkim, nasilničkim kampanjama. A kampanjama koje ne samo da vrijeđuju dostojanstvo, nego nastoje proširiti strah među Srbima i drugim građanima, koje nastoje stvoriti duh netolerancije i duh mržnje. Mi odgovaramo zapravo porukama koje će ljude osloboditi od straha, koje će ljude osloboditi od predrasuda prema Srbima, koje će kod ljudi doista se postaviti pitanje, pa zašto se to događa? Zar nije vrijeme da Srbi u Hrvatskoj, koji su svedeni na 4% mogu živjeti u miru, mogu živjeti kao građani sa normalnim pretpostavkama, za normalan osjećaj toga. Zar nije konačno vrijeme da 5 ćiriličnih slova koje formiraju riječ Srbin, koje stoje na našem plakatu, mogu u Hrvatskoj dobiti pravo građanstva, a ne da se na njoj skaljuju desničarski, proustaški, izrazito ultrakonzervativni, ultranacionalistički krugovi i na taj način truju i hrvatsko društvo i na taj način onemogućavaju normalan život ljudima. Kandidat za europoslanika Dejan Jović, nedavno je gostujući na N1, izjavio kako je cinično govoriti o tome da se hrvatski jezik ne poštuje u Evropskoj uniji, a da se istovremeno, ono što sam malo pre rekla, jel, cepaju plakati vaše stranke zbog ćirilice. Da li se tokom predizbornih kampanja intenziviraju takve akcije ili su stavovi prema Srbima samo izdrženi zbog medijske pratnje? Pa, nažalost, to je posljedica stanja koje se obnovilo zadnjih 5 godina. Stanja netolerancije, stanja agresije prema pripadnicima srpske zajednice, institucija, novina koje izdajemo poput Novosti, ćiriličnog pisma koje bi trebalo imati pravo na službenu upotrebu svugdje gdje zato postoje zakonske pretpostavke. Zamislite ovo što je rekao kolega Jović. Europa ima među 5 ili 6 zaštitnika, patrona, ima i svetoga Čirila i Metodija, tvoraca slavenske pismenosti. Dakle, i tvoraca ćiriličkog pisma i tvoraca glagoljice. I zamislite da u takvim okolnostima, u
drugoj zemlji članici Europske unije nakon Bugarske koja ima to slavensko pismo kao dio svoje tradicije ili aktivne komunikacije i gdje ima zajednicu za koju je to važno sredstvo ne samo komunikacije nego identiteta, da u toj članici imamo jedan takav odnos prema pismu. To je nepojmljivo, to je necivilizacijski, to je nehistorijski i iz tog razloga je neophodno da netko sa naše liste, sa liste SDSS-a, zajedno sa ukupnim rezultatom SDSS-a dobije mjesto u Europskom parlamentu, tako da progovori o tim stvarima, tako da pruži otpor tim stvarima uz nas koji smo u zemlji, uz nas koji u Hrvatskoj upozoravamo na to i pružamo otpor takvim pojavama. Poklopilo se da se jedni i drugi izbori dešavaju baš u periodu kada se obeležava stradanje Srba u Jasenovcu. Ni ove godine nije bilo jedinstvene ceremonije. U čemu je problem? Pa više je problema. Dakle, više je problema koji praktički sve manjinske zajednice naroda, žrtava i antifašiste i antifašističke organizacije sprečavaju da idu zajedno na službenu komemoraciju. Prije svega to je porast historijskog relativizma, revizionizma i veličanja poraženih režima u Drugom svjetskom ratu u Hrvatskoj, prije svega ustaštva ili pak pranja ustaštva od ustaškog nasljeđa i prikazivanja njegovoga kao žrtve u odnosu prema partizanskom pokretu, a istovremeno umanjivanje ili potpuno negiranje žrtava u Jasenovcu koje se odvija na javnim medijima, uključujući državni mediji, koje se odvija u javnim bibliotekama i koje se odvija na nesmetan način i bez adekvatne javne kritike, javne osude ili potpune javne distance od toga. Dakle, s druge strane, nedopustivo je da se toleriraju znamenja ili pozdravi iz toga doba, iz ustaškog pokreta i NDH, kao što je Za dom spremni, koji se ne samo na koncertima, ne samo na nogometnim stadionima, ne samo na fasadama kuća, nego i ne tako daleko od samoga Jasenovca nalaze na spomenicima i na znamenjima pojedinih veteranskih udruženja. Nedopustivo je da ljudi koji dolaze u Jasenovac nemaju priliku da u Jasenovcu doista saznaju što je tu bilo. Nedopustivo je da u školama, u udžbenicima ne postoji adekvatna poduka u kojoj bi djeca mogla znati što se stvarno dogodilo u Jasenovcu. I konačno, nedopustivo je da se veća pažnja i da veća briga i za vlast i za crkvu katoličku u Hrvatskoj jeste Bleiburg od Jasenovca i da dalje ne nabrajam. Istovremeno imali smo i skup u Srbiji, skup radikala i njihovu izbornu skupštinu u Hrtkovcima. Predsjednica Hrvatske Grabar Kitarović oštro je reagovala, osudila i vlast koja je dopustila taj skup. Kako vi ocenjujete odnos vlasti prema svemu ovome što smo pričali i u Beogradu i u Zagrebu? Mi smo osjetljivi na svaku provokaciju prema manjinama. Bez obzira da li je riječ o srpskoj manjini ili je riječ o nekoj drugoj manjini, u ovom slučaju prema hrvatskoj manjini u Srbiji i u Hrtkovcima. Mi smo osjetljivi na svaki pokušaj da se među manjinskim narodima, manjinskim zajednicama širi osjećaj straha ili da ih se podsjeća na vrijeme kad su živjeli u strahu i prolazili određena stradanja. Tako mislimo da se to nije smjelo dogoditi niti u Hrtkovcima i da je trebalo pustiti ljude da na miru žive i da ih treba pustiti da na miru žive. I oni u tom pogledu imaju našu solidarnost. A što se tiče predsjednice, volio bih kada bi predsjednica posvetila brigu i tome što se događa sa srpskom zajednicom u Hrvatskoj, što se događa sa drugim manjinama u Hrvatskoj, a narazumijemo naravno da vodi brigu i o tome što se događa sa hrvatskom manjinom u Srbiji. Evo i za kraj razgovora moram da vam postavim pitanje što jeste negde naslovna tema ovog razgovora, jeste kako je biti Srbin u Hrvatskoj. Možda kratko u jednoj rečenici, kako je ljudima koji žive u Hrvatskoj danas, a koji su Srbi? Ono što je ovoga trenutka najveći problem jeste da ljudi se oslobode, da ne žive u grču, da ne žive u strahu, da mogu normalno reći to što jesu, da mogu normalno odgajati svoju djecu
u tome što to jesu, da se ne moraju kriti ili da ne moraju izbjegavati i bježati od svog nacionalnog identiteta. Drugo što je glavni problem jeste razvoj sredina u kojima Srbi trebaju živjeti, jer je došlo do zastoja u obnovi struje, u obnovi vode, vodovoda, u obnovi ukupne komunalne infrastrukture još negdje 2012. godine i tek smo krajem prošle godine taj zastoj smo promijenili, pokrenuli smo stvari i počeli to rješavati, ali jako je teško to nadoknaditi. I konačno, jako je važno da srpske institucije i elementi srpskog identiteta u Hrvatskoj imaju pravo građanstva. Da ćirilica nije pismo koje će biti pismo stigme ili da nije pismo za koje će se svaki put kazati to je izvor agresije i nepoštovanja Hrvatske države, nego će se reći to je važan dio zajedničkog nasljeđa slavenske pismenosti i važan dio aktivne pismenosti Srba u Hrvatskoj. To su neka od tri ovoga trenutka najvažnija i najbitnija dijela koje opterećuju život Srba u Hrvatskoj. Gospodine Pupovac, hvala vam na vašem vremenu koje ste izdvojili za N1 Beograd. Vi ostanite uz nas, uskoro smo ponovo sa vama.